Momčad kafe bara Lejv iz Đakova postala je drugi malonogometni prvak Hrvatske, dok je po prvi put organizirano kup natjecanje pripalo domaćinu završnog turnira Momčadi hotela Sport iz Ivanića. U uzbudljivom finalu završnice prvenstva koje se igralo u čak 13 hrvatskih gradova tijekom cijele sezone, Đakovčani su zasluženo sladali šibensku Momčad Garaž klub Public sa 6:3. Tako je, zanimljivo, i drugi mini nogometni naslov otišao u Đakovo, nakon što je prošle sezone slavila Momčad kafe bara Tončo. Iz redova pobjednika stiže nam i najbolji pojedinac završnice prvenstva. Da se mi sami sebe nismo smatrali kao nekakvim favoritima, išli smo iz utakmice u utakmicu, odigrali, ja mislim, i svake sve bolje i bolje i na kraju pobijedili. Treće mjesto u prvenstvu pripalo je momčadi malonogometnog kluba Duki iz Druškovca, dok je četvrto mjesto pripalo momčadima Redo Grila, koja je slovila za najvećeg favorita završnice. U kupu je nakon uzbudljivih 40 minuta i neodlučenog rezultata pobjednik odlučen izvođenjem kaznenih udaraca, a momčad domaćeg hotela Sport iz Ivanića na kraju je slavila protiv malonogometnog kluba Novaki. To je sreća, to je lutrija, a ekipa se borila cijeli dan danas ovdje i po suncu i sve, tako da je to pobjeda cijele ekipe. Treća je u kupu završila momčad Konoba Tarsa iz Rijeke, dok je četvrta zagrebačka Meteora produkcija. Kroz čak 23 utakmice odigrane u Ivaniću vidjeli smo sjajan amaterski mali nogomet na umjetnoj travi. Završnica prvenstva i kupa u idiličnom okružju hotela Sport i sportskog centra Petek u Ivaniću pokazala se punim pogutkom te želja svih da se tu organizira mini nogometna klupska završnica i sljedeće godine.